I pozdrav, jačine sila ovdje, dobrodošli braću u moj novi video. Konačno evo snimamo novu epizodu kakav je osjećaj igrati protiv sili. Ovdje sam pripremio 5 fragova, vidjet ćete perspektivu protivnika i naravno perspektivu mene kako je to sve izgledalo. A mi sada braću idemo u video. Imamo ovdje 3 fraga, čak sa keša braću, i 2 fraga sa inferna, samo te dvije mape. Tako da idemo u video, obavezno braću ostavite like koliko želite da nastavim sa ovakvim kontentom. Let's go! Da vidimo, napadamo ovdje diglom, napadamo ovdje, dobar timing, hvatamo. Ok, braće na heron, napadamo njega. I ovdje radimo sprejanje CTO. Da vidimo šta je to bilo. Evo mene, moji su popadali, 2 na 4 je. Da vidimo, zrnce braca ovdje, dobra tranzicija, nabadamo ovdje dvojicu. Fela me AWP, oduzmamo M-ku naravno. I sad je brat kontao da sam ovamo desno. Nabadamo ovdje lagano rolanje sa Heavena na CT. I ono, sabijamo na kešu i uzimamo rundu, iako je bilo nemoguće uzeti, nekako smo uspjeli. Završili sa kešom, sljedeći frag idemo da vidimo. Inferno braca. Prvo strano, nabadamo ovdje brata kroz smoke, pokušao je da hega. Nabadamo ovdje i drugog sa banane. Šta je ovaj brat ovdje radio, ne znam. I ovdje četvrtog nabadimo. Dijem sada moju perspektivu, gledaj smoke-a braca. Aman braca, prvi metak odmah po glavi. Sada lagano držimo push B. Da vidimo braca, evo brata, nabadamo i ovog. Opet sprejeme kroz smoke, ovog puta ništa se ne dešava, da vidimo. Vjerovamo B, neki shoulder peak, nešto se cimamo, rolanje dobro ovdje, pazi sad, guramo se ovdje malo, kritična situacija. Držimo ovdje short, da vidimo. Hajde braca, gledaj ovo, o koji timing ovdje i nekako fliknem ovdje i nabodem trećeg brata. Idemo na side ovdje, naravno, možda smo plantali bombu, brat je long ovdje, idemo. Ovdje tapkanje, tap tap i ode glava braca i uzimamo ovdje opet 4K. Završili sa infernom, sljedeći frag idemo cash opet, ovdje Echo Destroyer, nabadamo ovdje dvojicu, treći ovdje, nabadamo i trećeg, drži me četvrti ovdje za kvadom, ali sila sa defaulta, napada i sabija ga, da vidimo kako je to izgledalo. Famas i rukama ovdje bio, stojimo za kvadom naravno. Ajde braca, pada moj. Evo braću, neko isprejanje ludu sa famasom, failamo ovdje brata dva puta, ali napadamo ga. I evo ovdje ovog četvrtog. Držao me ovdje dobro, ali sila se bolje rola. Završili sa ovim fragom, sljedeći frag, vraćamo se na inferno. Ovdje braća pokušava da se boostaju na krov, ali sila, vidite ovdje čovjek mu cima se kaj braca, ajme boostaj, ali sila ovdje upada, vidite. Lagano. Napadam ovdje trećeg naje plant. I naboli četvr. E da vidimo kako će sad izgledala moja perspektiva ovdje. Gledaj ovo. I timing brać. Ok, moj pada 1 na 2 situacija bomba plantana. Evo malo panika, sprejanje, čučava stup i nekako nabadamo brata ovdje. Nekako ga nabadamo, 1-1 situacija. Da vidimo, držimo short ovdje. Čuo sam brata short. Držimo dobar ugao i nabadamo ovdje i četvrtog. I rješavamo rundu. Sljedeći frag ovdje vraćamo se na cash, nabadamo ovdje jednog na heavenu. CT pada, još jedan. Još jedan CT pada ovdje, pucamo po glavi i ovdje četvrtog. Nabadamo u sajtu, da vidimo kako je to izgledalo sada. Moji pucaju ovdje, vidim jedan heaven, nabadamo ga. Evo brata CT, dobro, ovdje tapkanje, malo isprejanje, tapkanje, kombinacija brać kontate. Uzimam bombu, dvojica su ostala. Vjeravamo heaven, evo brata CT, tapkanje, ovdje opet puca glava. Da vidimo 2 na 1 situacija, naravno plant je za vent ili ti checkers. Brat je negdje u CT-u ili heaven, čuo sam ga. Vjerovamo ovdje naravno lijevu stranu.
Odvlačimo se ovdje pod Heaven i holdamo, braću. Sada holdamo, šta će brat uradi da vidimo. Pokušao je nešto ludo ovdje da uradi, da izbije hopa na sajt, da zađe za kutiju, ali ovdje Sila ga hvata i ovdje opet uzimamo rundu. Evo braćo, došli smo do kraja ovog videa, nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like. Naravno, bacite kakav komentar, pretplatite se na kanal ako nije, a mi se vidimo u nekom od sljedećih videa. Ćao! 3, 2,